Kada otvorimo novi dokument u Wordu 2010, margine su već po automatizmu određene. Izgled tih margina možemo vidjeti na ovome listu papira. Sivi dio lista papira je ilustracija i prikazuje veličinu površine našeg lista koja nam je dostupna za unos teksta i grafike. Bijeli dio lista papira su zapravo naše margine. Po defaultu, ne možemo unositi tekst na područje koje je rezervisano za margine. Međutim, margine našeg lista se mogu namještati po potrebi. Kao što vidimo, po defaultu se nalaze margine na lijevoj i desnoj strani i one iznose 1 inč od ruba našeg papira. Također vrh i dno našeg lista papira su ograničene marginama. Također su i ove margine postavljene na daljinu od jednog inča ili oko 2,5 cm. Ova automatska postavka margine se naziva normal. I ako odijemo na tab Page Layout i kliknemo na komandu Margins ili margine, vidimo da je po defaultu selektirana. Ova postavka, kao što smo rekli, naziva se normal i ima svoje oznake od jednoga inča za razdaljinu od vrha dna, ljeve i desne margine. Osim ove defaultne postavke, vidimo da na raspolaganju imamo i druge, već unaprijed određene postavke za margine. Pogledajmo kako izgledaju uske i široke margine. Kao što vidimo, selektirane su uske margine i možemo primijetiti da je prostor za unos našeg teksta i grafike daleko veći a margine su smanjene. Za razliku od njih, široke margine su namještene na dva inča i prostor za unos našeg teksta je sužen. Također primijetimo da ruler ima dvije boje, bijelu boju koja označava naš raspoloživ radni prostor i sivu boju koja označava marginu. Pogledajmo kako izgleda dokument napravljen sa marginama postavljenim po defaultu. Ljeva margina određuje početak i ravnanje našega teksta a desna margina označava kraj ravnanja i unosa našega teksta prilikom printanja dokumenta moramo voditi računa o marginama pogotovo o lijevoj margini ukoliko planiramo naš dokument uvezivati heftati ili ukoričavati ako želimo dodati više prostora za naš dokument, potrebno je smanjiti margine. Margine možemo mijenjati pomoću vertikalnog i horizontalnog rulera. Postavimo miš na ruler dok ne vidimo da je miš promijenio oblik u dvostruku strelcu. Kliknimo mišem i ne ispuštajući miš krećemo se prema desno i pustimo miš. Učinimo to i sa ostalim marginama. Također promijenimo vertikalni, odnosno vrh našeg dokumenta. Ispustimo se do dna našeg dokumenta, to jeste za donje vargini. Kao što možemo vidjeti, dobili smo na raspolaganju daleko više prostora. Također primijetimo, margine su promijenjene na cjelokupnom dokumentu. Međutim, nekada postoji potreba da se margine promijene samo na jednome dijelu dokumenta ili jednome radnome listu. Da bismo to postigli, stavimo kurzor na stranicu koju želimo promijeniti margine, u našem slučaju na drugu stranicu, i u tabu Page Layout u grupi komandi Page Setup. izaberimo strelcu pomoću koje ćemo otvoriti dijaloški prozor. U polju određenim za margine promijenimo vrh margine tako što ćemo ga smanjiti. Promijenimo i marginu na dnu našeg papira kao i lijevu marginu i desnu marginu. Ovo ćemo sve uraditi klikanjem na strelce. Nakon toga potrebno je aplicirati promjene putem komande to this point forward ili od mjesta gdje smo ubacili kurzor. Potvrdimo naše opcije i možemo primijetiti da se promijenila margina našeg dokumenta, ali ne i našeg prvog radnog lista.